Diljem Hrvatske zaprimljene dojave o postavljenim eksplozivnim napravama u zgradama pravosudnih tijela, Županijski i Općinski sud u Dubrovniku bio je evakuiran u jutarnjim satima. Iz MUP-a potvrdili da su sve anonimne dojave o bombama lažne. Potvrđeno je srećom da su dojave bile lažne. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska zaprimila je samo dojave za sada koje su se odnosile na pravosudna tijela. Nije isključena mogućnost da će se ujutro uprava Čistoće sastati sa sindikatom radnika. Bez obzira na to, radnici ipak idu u najavljeni prosvjed pred dvorom 1 ispred Frankovićevog prozora. A za sada evo ništa, vidit ćemo hoćemo li se vidjeti, što će ponuditi, ali što god ponudili, mi na prosvjed idemo. Nezavisni liječnik Ivica Roko za Dnevnik komentirao najavljeni prosvjed radnika Čistoće, opleo po direktoru broj 2 Tomislavu Tabaku. Gospodinu Tabaku, ovim ga pute ne reće ni ja mu govorim da jedan kuteljaš i neka digne iz fotelje i kada digne, evo ja mu nudim moju, neka dođe, nudio se ne svima, nije htio ni on ni Veković, neka dođu, neka uzmu. Predsjednik Republike Zoran Milanović sutra stiže na obilježavanje Dana dubrovačkih branitelja, položit će vijence na Boninovu i na Srđu. Dobar večer, poštovani gledatelji u Dnevniku. Hrvatska reprezentacija igra produžetke protiv Japana u osmini finala svjetskog prvenstva u Kataru. Stoga još ne znamo jesmo li se plasirali u daljni tijek natjecanja. Čeka nas još najmanje 30 minuta teške bitke. Bez obzira na rezultat, stručni komentar utakmice daće večeras uživo za DUTV vratar nogometnog kluba Gošk Dubrovnik Dado Kristić, koji je upisao više od 400 nastupa za dubrovački klub, a uz njega u studiju će gostovati Boris Rajić, koji je u svojoj karijeri nastupao za Gošk, Široki Brijeg, Finvest Drvar, Čaplinu, Neretvu, Šibenik, Tiranu i Župu Dubrovačku, a trenutačno nastupa za Gošk Dubrovnik Veteran 79. Osim Rajića i Kristića, ekskluzivno uživo u sportskoj emisiji Time Out gostovaće Mateo Beusan, popularno oko Sokolovo sudački ekspert koji će rezimirati suđenje na utakmici Hrvatska-Japan i općenito svjetsko prvenstvo u Kataru. Osim nogometa, tema je i vaterpolo, pa ne propustite biti uz DUTV s našim Davorom Lopinom uživo od 20 sati. A diljem Hrvatske u jutarnjim satima zaprimljene su anonimne dojave o postavljenim eksplozivnim napravama u zgradama pravosudnih tijela. Na sve lokacije su upućeni policijski službenici kako bi provjerili istinitost dojava i poduzeli druge mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Pregledani su svi pravosudni objekti i trgovački centri na području policijskih uprava, pa tako i Dubrovački sud koji je u jutarnjim satima bio evakuiran. MUP je u popodnevnim satima potvrdio kako su sve dojave bile lažne. Evo kako je to bilo jutros. U jutarnjim satima zaprimljene su dojave o bombama u zgradama pravosudnih tijela, i to u više hrvatskih gradova, uključujući i Dubrovnik i Metković. Naime, na mail adrese stigle su poruke prijetećeg sadržaja, u kojima je pisalo kako je u sudu postavljena bomba, te da je cilj srušiti zgrade. Odmah po dojavi na teren su izašli policijski službenici, a ljudi iz zgrade suda su evakuirani. Pozvana sam na ročište i jako mi je bitno da se ovo danas završi, ali tako se dogodilo kako je, čekamo. Koliko već čekate? Su li vam rekli kad biste mogli možda ući? Ništa nam nisu rekli. Rekli su stvari dok se vrate zaposlenici na svoja radna mjesta, a mi čekamo već 2 sata više. Tako. Koliko ćete još moći čekati? Pa meni je bitno da to danas bude jer sam bila prisiljena da pozovem neke svjedoke koji nisu iz Dubrovnika i tako. Tako da mi je bitno to. Uročište je trebalo biti u 10:30, malo prije 10:30 je javljeno da je bomba, da je prijetnja za bombu u sudu i to je to. Je li vam teško stajati i čekati ovdje? Ha, je. Je. I ja i sestra smo na štakama. Dobro je. Biće dobro, ja se nadam da neće. Ovo je učestalo suđe, mislim, se ponavlja i u Zagrebu i kod nas. Hoće li stati na kraj?
grubo je. Hoće li možda postojati kod vas određena doza straha prilikom ulaska u zgradu kad reču da se može ući? Ne, prošla sam gore stvari. Za vrijeme rata, jes. Iz policije su odmah poduzeli sigurnosne protokole. U zgradu suda odmah po dojavi upućeni su i pirotehničari koji su sve detaljno pregledali. I mjere iz svoje nadležnosti i evo potvrđeno je srećom da su dojave bile lažne. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska zaprimila je samo dojave za sada koje su se odnosile na pravosudna tijela. Ovakve dojave zaprimile su i druge policijske uprave na razini Hrvatske. Međutim, moram napomenuti da su druge policijske uprave zaprimile dojave i o postavljenim eksplozivnim napravama unutar trgovačkih centara. Međutim, mi za sada takvu dojavu nismo dobili. A među mnoštvom građana koji su došli na sud našla se i projektantica zgrade Dubravka Baković-Kržić, koja se osvrnula na cijelu situaciju. To me zaista iznenadilo. Evo, javili su i navodno u cijeloj Hrvatskoj da su postavljene neke naprave koje bi mogle naškoditi zgradi, što bi mi bilo jako žao. Da se tako nešto dogodi radi ljudi koji se trenutno nalaze što je još gore u objektu i zgradi i ne mogu izaći vani. I što drugo reći? Baković-Kržić ističe i kako je zgrada kvalitetno napravljena. I žao bi mi bilo evo da se nešto dogodi, ali to bi moralo biti stvarno, ne znam kakva mina, jer konstrukcija je armirano-betonska, vrlo kvalitetna, ploče su između katova po 15 cm debljine jer su rasponi veliki. I evo drugo, žao mi je da je malo ne održavaju, jer ovo je bio, u to vrijeme se ipak radio taj natur beton i trebalo bi ovo što se dogodilo od kiše i od ovih gasova, od automobila, to bi trebalo malo ispjeskariti, malo urediti. Prva prijetnja mailom upućena je na Vrhovni sud u Zagrebu, gdje je boravila delegacija Vrhovnog suda Ukrajine. Ono što je potvrđeno nacionalnim medijima je informacija da suci Vrhovnog suda Ukrajine danas i sutra borave u Hrvatskoj. Nakon boravka u Vrhovnom sudu u Zagrebu, oni će sutra biti na sastanku u Ministarstvu pravosuđa i uprave. A prva dojava je stigla 20 minuta nakon što su Ukrajinci došli na sud. A za sada se jedino sa sigurnošću može reći da se u pretraženim sudovima nije pronašla nikakva eksplozivna naprava. A u susret sutrašnjem najavljenom prosvjedu radnika Čistoće nije isključen sastanak uprave sa sindikatom radnika. No, bez obzira i na sastanak, radnici sutra u 13 sati i 30 minuta idu u najavljeni prosvjed pred dvorom 1, točno ispod ureda gradonačelnika Mata Frankovića. Potvrdio nam je to sindikalni povjerenik Nikša Šutalo. Krajem prošlog tjedna gradski vijećnik Mosta i zamjenik dvojice direktora Čistoće Maro Kristić komentirao je najavljeni prosvjed radnika. Izjavio je kako se nada da će se do tada nešto uspjeti riješiti. A je li se dan pred prosvjed nešto i riješilo, te je li imao kontakta sa direktorima Markom Ivekovićem i Tomislavom Tabakom, upitali smo predsjednika sindikata Čistoće Nikšu Šutala. Od tada do sada nisam, ali mi se čujemo na dnevnoj bazi. Bilo preko telefona, poruka, mailovima, aplikacijama. Komunikacija traje i komunikacija će trajati da su ne znam kakvi odnosi, dobri ili loši, komunikacija će uvijek postojati. A sutra, ja ne znam šta je to sutra moglo dogoditi, osim neke jednokratne isplate. Ali nije problem samo u to jednokratnoj isplati, nego je problem u općenitom odnosu prema radnicima koji dobijaju mrvice sa stola zadnji dan u mjesecu i želimo i to promijeniti. Iako je rečeno kako će se dogoditi sastanak s upravom Čistoće nešto prije samog prosvjeda, to se ipak sa 100% sigurnošću ne može potvrditi. Šta vidit ćemo, hoćemo li se vidjeti, što će ponuditi, ali što god ponudili, mi na prosvjed idemo. Kako kaže, od prosvjeda ne odustaju, ali isto tako vjeruje da netom prije prosvjeda neće doći do bacanja vatre ni sa jedne strane. Ne vjerujem da će nikoga ocjenjivati. Mislim, mi ipak trudimo se da održimo jedno normalno radno okruženje bez nekih podlih stvari. A njihova je dužnost platiti radnike i on će tu dužnost
izvršiti, mi ćemo svoje odraditi, a to što ćemo mi prosvjedovati, to je naše ustavno pravo. Očekujete li da će se nakon sutrašnjeg dana možda nešto stvarno promijeniti? Evo. Uvijek se nadamo boljemu. A hoće li se najbolje i dogoditi, vidjet će se sutra. Nezavisni gradski vijećnik Ivica Roko komentirao je najavljeni prosvjed radnika Čistoće. Dao im je punu potporu, no zato je opleo po direktoru broj 2 Tomislavu Tabaku. Riječi nije štedio. Manje od 24 sata dijele zaposlenike Čistoće od najavljenog prosvjeda zbog nepoštivanja dogovora od strane nadređenih. Reakcije na ovu temu pljušte i danas, a na sve se osvrnuo i nezavisni gradski vijećnik Ivica Roko. Ističe kako je dao obećanje da će uvijek biti uz malog čovjeka, te samim tim podržava radnike Čistoće u njihovoj namjeri. Naravno da podržavam prosvjed i sutra kad bude prosvjed, ja idem među njima prvi, jer ja kad sam rekao da izbore, ja sam radan čovjek i obećao sam kad su bili izbori da ću biti za maloga čovjeka, za mali narod, mikrofon i zvučnik njihov i naravno da podržavam i bit ću uz njih od početka do kraja, uz mene i moje kolege, jer ja se dižem u 4 ure, radimo, vidite po ovom kiši, niko nas ništa ne pita, poksnuli sve. Poslao je i jasnu poruku jednom od direktora ove gradske tvrtke Tomislavu Tabaku. Gospodinu Tabaku, ovim ga pute ne rečeni, ja mu govorim da jedan foteljaš i neka digne iz fotelje i kada digne, evo ja mu nudim moju, neka dođe, nudio se ne svima, nije htio ni on ni Veković, neka dođu, neka uzmu. A nažalost, neće niko. A da mu ja moju vječu ponudim, ne bojite se, uzom je u pol minute, ne bi je trebao molikat. I naravno da će biti uz moje kolege, težake, radnike, to se obeću mojim glasačima, ja to moram ispraviti. Eto, moram ispuniti svoje obećanje prema mojim glasačima, jer je mali narod dao meni glas, tu sam, prepoznali su me, a ja moram biti njihov mikrofon i definitivno i podržavno. Roko je osim poruke uputio i kratki poziv direktoru Tabaku, dok za drugog direktora Marka Ivekovića ističe ne može ništa reći. Pa ne znam šta ti, ne znam gospodina Ivekovića, poznam dugo godina, još dok je radio od njega Svačan, zašto je hotel, on je isto bio Škovacin, radio i sve kompletno, samo onega hoteljaža Tabak ne podržavam. Zato što je iz jedne firme prešao, došao u drugu firmu da zasedne u fotelju. A ja ću ga pitati, ja ću mu dati, ako nema dovoljno metli, ja ga pozivam da dođe s metlom i da iziđe jedno jutro i da dođe i da vidi kako radnici rade, kojim uvjetima rade i da dođe da uzme, ako neće, ja ću mu dati, ako nema Čistoće za metlo, ja ću mu dati metli. Naglašava i kako shvaća nezadovoljstvo radnika, s obzirom na to da su radnici oni koji trpe sve vremenske uvjete i neuvjete, te ponovno koristi priliku za pozivanje Tabaka da se jedno jutro radnicima pridruži na terenu. I da vidi kako radnici rade, kojim uvjetima rade i da dođe neko uzme, ako neće, ja ću dati, ako nema Čistoće za metlo, ja ću mu dati metlo. Eto, a ne da stoji pod klimom dok ljudi kisnu i sve, a ne more se radnika platiti. Nezadovoljni su radnici. Nezadovoljni su. Mislim, vidi da se na mome mjestu, bez su radnika, mislim doći na 600 kuna, vidjeli ste inflacija, vidjeli ste sve kompletno. Kako to ide? Mora se preživiti. A oni daju 600 kuna, a to odakle sve. Neka prodano svoj auto što ima, što dobije sanitata, što dođe 40.000 kuna, ako njega dođe, njega proda, a eto neka prode auto, pa more radnicima dati bar po 300 kuna po žičnicu klo, a ne da sjedi u fotelji. Komentirao je i izjavu sindikalnog povjerenika Čistoće Nikše Šutala, koji je prošli tjedan izjavio kako su 3 puta pokušali kontaktirati gradonačelnika Mata Frankovića, no bezuspješno. 4. pokušaj je sutrašnji prosvjed. Ja poznavajući gospodina Mata Frankovića, ne mogu vas u to, kolega mi je, znači, ne znam da li je primio, da li su zvali, ne mogu to komentirati, nemam papire, nemam argumente, ništa, neću bez argumenta govoriti što ne znam. Vjerujem, gospodin Mato Franković je pametan čovjek i ako oni dođu, ja vjerujem, govorim svoje ime, nemam kolege Cetriće, ništa, govorim svoje ime, ja vjerujem da će sigurno gospodin Mato Franković izići i izići u susret što je njegovo moć. Eto.
Kaže i kako mu je sada teško reći hoće li prosvjed nešto promijeniti, ali jedno je sigurno, Ivica Roko stajat će uz radnike Čistoće. Kako ne bi, pa bili bi vi zadovoljni, građani bili zadovoljni, svi bi bili zadovoljni, normalno. Pa i bi prvi došli sjediti da se popraviti radnicima i nisam. Evo ja svako jutro sam simao, 4,5, 5, ja sam simao. Naravno bi bilo, ali sada ne mogu ništa govoriti, samo da ih podržavam, a vrijeme će pokazati svoje, da li su spremni, da ili ne. Eto. Više o ovoj temi znat će se sutra, kada će se od dosadašnjih nagađanja hoće li se nešto promijeniti, dobiti i odgovori. Povodom obilježavanja Dana dubrovačkih branitelja, predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske Zoran Milanović sutra će u Dubrovniku odati počast poginulim hrvatskim braniteljima polaganjem vijenaca i paljenjem svijeće kod centralnog spomenika na gradskom groblju Boninovo. Milanović će po protokolu položiti vijenac i na Srđu te prisustvovati prigodnom programu. U 12.30 u sjećanje na pomorce i branitelje stradale na moru, u more će spustiti vijenac broda Argosi kod tvrđave Lovrjenac. Podsjetimo, ovo je Milanovićev drugi novi dolazak u Dubrovnik. Prvi, onaj krajem listopada, prošao je u znaku popriličnog skandala kada ga je HDZ-ov župan Nikola Dobroslavić odbio pozvati na svečanost oslobođenja juga Hrvatske i deblokade Dubrovnika. Tada je Milanović stigao sam, bez službene pozivnice, a društvo mu je pravio gradonačelnik Mato Franković, što je naljutilo vrh HDZ-a. A vrh HDZ-a naljutila je danas i saborska zastupnica Karolina Vidović-Krišto, koja je prozvala predsjednika Sabora Gordana Jandrokovića da se za vrijeme njegovog mandata ministra vanjskih poslova iznosio novac iz Hrvatske na inozemne račune, na što je Jandroković uzvratio da predoči dokaze jer u protivnom kleveće i laže, te je najavio tužbu. Izvolite sve prijaviti što god imate protiv mene. U protivnom ću ovo smatrati klevetama i lažima. Ponavljam još jedan puta. Ne možete tako govoriti, klevetati i optuživati da to sluša hrvatska javnost. Ako imate dokaze, izvolite ih predočiti nadležnim institucijama. U protivnom vas smatram klevetnicom i lažljivkom. Izvolite sada povreda Poslovnika. Dakle, sukladno Poslovniku vi biste trebali navesti članak kojim se vi javljate ovdje za riječ. I to ne činite i to ću se naravno obratiti našem odboru koji uređuje te stvari. Ako vi mene prozivate za klevete, prijavite vi mene, tužite me. Idemo na sud i rasvijetliti konačno sve. Makar to bio Krišto, vaš sud, ponavljam, kolegice kada bude uređeno pravosuđe, skrivate se, stvari će doći na svoje. Ne prekidajte me. Skrivate se iza imuniteta, jako dobro znadete. Skinite imunitet pa ću vas tužiti. Istu sekundu. Da čujem, ćete skinuti? Naravno da ću skinuti, ali vi, dobro, pazite, vi ste dobro, sami vidjeli koliko se sada tužbi ste, događa. Sada ste nešto rekli i tako će se i dogoditi. Dakle, slušajte, ja ću vas tužiti, a vi ćete skinuti imunitet. Slušajte, vaše pravosuđe sudi kako sudi. Ajde, sada na pravi sjednite. Boga uništavate sada živote. Sada sjednite. Sram vas može biti sjednite od Sanadera do danas i ništa neće biti zaboravljeno. Sada sjednite. Ponovo ste napravili incident. Znali ste. Po kojoj se vi točci stalno javljate i sa mnom polemizirate? Kako vi vodite ovaj sabor? Dobivate sada prvu opomenu. Dakle, kolegice Krišto, iznijeli ste čitav niz optužbi, ne samo na moj račun, ali između ostalog i na moj račun. Ja vas pozivam da predočite dokaze. Ako ih ne predočite, onda ste lažljivka i klevetnica. Jel vam jasno? Idemo dalje sada, ne možete više dobiti riječ. Sada je na redu državni tajnik. Izvolite sjesti. Imam povredu Poslovnika. Nemate više. Imam povredu Poslovnika. Nemate više pravo, sjednite, izvolite. Naravno da imam povredu Poslovnika, pravo podići. Kolegice Krišto, dobivate drugu opomenu. Vi izvolite sjesti. Rekao sam vam što možete učiniti. Predočite sramite dokaze. Se. Da, sramite se vi. U nastavku dnevnika izdvajamo i ove vijesti. Umjesto HDZ-ovke, HDZ-ovka. Suzana Glavočić, nova je ravnateljica Centra za socijalnu skrb Dubrovnik. Zamijenila je Ružicu Misir. Fantastičan uspjeh dubrovačkih sportašica. Kadetkinje ženskog vaterpolskog kluba Jugo osvojile prvenstvo Hrvatske. Košarkašice Raguze nadigrale Zagreb s 30 koševa razlike.
Večeras od 20 sati ne propustite sportsku emisiju Time Out s Davorom Lopinom. U studio stiže i popularni sudački ekspert Oko Sokolovo, Mateo Beusan. U susret sutrašnjem danu Dubrovačkih branitelja u Muzeju Domovinskog rata na Srđu otvorene su dvije izložbe, a prezentirane su i digitalizirane muzejske građe oslobađanja Hrvatskog juga. Mi smo na izložbi pokušali prezentirati i upoznati naše posjetitelje ne samo sa bogatom fotodokumentacijom i građom iz zbirke fotografija, nego i građom iz zbirke dokumenata. Pa ćete naći jako puno zapovjedi vojnih ratnih zemljovida, faksimila i isto tako i promidžbenih materijala agresorske vojske. A sve ono što smo kroz godine rada digitalizirali i predstavili u video formatu, naravno, jer ne možemo izlagati u ovim uvjetima u kojima se sada tvrđava Imperial nalazi s obzirom na velike prodore oborinskih voda, papir, tekstil, odore i slično. Onda smo to prezentirali putem TV ekrana svu našu digitaliziranu građu. Malo smo pričali kolega i ja, pa smo želeći staviti što više toga koliko čuvamo stvari i originalnih izvornih predmeta iz Domovinskog rata, ima materijal za preko 3 sata gledanja. Kako smo u ovim obljetničarskim godinama, cijeli naš rad muzeja je bio koncentriran na proučavanje upravo tih presudnih događaja iz 1991. i 92. druge godine i mogu reći da u ovih 12-13 godina koliko muzej funkcionira kroz stalnu izložbu u ovim prostorima, da uskoro očekujemo i milionitog posjetitelja, od toga veliki broj stranih posjetitelja, i oni su oduševljeni novim spoznajama o događanjima na dubrovačkom području. Jednostavno ne mogu vjerovati da se moglo u srcu Europe, u kulturnom spomeniku nulte kategorije, međunarodno zaštićeno spomeničkom cjelinom, da se moglo dogoditi takvo razaranje i takav divljački napad na grad, njegove stanovnike i spomenike kulture. A u sklopu programa obilježavanja Dana Dubrovačkih branitelja u jutarnjim satima u dubrovačkim osnovnim školama održan je već tradicionalno sat povijesti. Naša ekipa bila je u osnovnoj školi Ivana Gundulića u Gružu. Evo, već tradicionalno dugi niz godina organizaciji HVIDRA i grada Dubrovnika, nas učitelja u dubrovačkim školama, se organizira sat povijesti, predavanje naših branitelja, sudionika Domovinskog rata, kojim ovim putem evo zahvaljujemo svim, odavamo počast svim žrtvama Domovinskog rata, njihovim obiteljima, i ujedno čestitamo svim našim braniteljima sutrašnji dan branitelja Dubrovnika. Pa evo, obilježavamo još jedan 6. prosinca, Dan dubrovačkih branitelja. Prisjećamo se svih žrtava u Domovinskom ratu i posebno žrtava na dubrovačkom području. Prisjećamo se na način da ostane to u trajnom spomenu, da se nikad ne zaboravi. Pa iskreno mislim da ovo predavanje od iznimne važnosti, zato jer zapravo nas je osvijestilo, pogotovo nas učenike koji smo mlađi i nismo bili dio Domovinskog rata. Mislim da nas je stvarno osvijestilo o zapravo važnosti, koliko su se ti branitelji davali za nas, neki izgubili svoje živote za nas i naš Dubrovnik. Pa mislim da me definitivno ovo predavanje jako osvijestilo, ali mislim ja to ne mogu ni shvatiti koliko je zapravo to vrijeme bilo teško svim ljudima. Centar za socijalnu skrb Dubrovnik dobio je novo vodstvo. Na tu poziciju je imenovana HDZ-ova članica Suzana Glavočić. Upravno vijeće centra na čelu s također HDZ-ovom članicom Katarinom Doršner odabralo je od 3 prijavljene kandidatkinje upravo Glavočić, i to na drugom ponovljenom natječaju. Izbor Suzane Glavočić potvrdilo je i Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Neslužbeno doznajemo kako sa Suzanom Glavočić stranka ima
ima velike planove. Inače, nova ravnateljica je između ostalog radila kao pravnica u gradskoj upravi, a na novoj funkciji zamijenit će dosadašnju ravnateljicu Ružicu Misir, koja se u svom mandatu baš i nije proslavila s obzirom na brojne optužbe koje su se odnosile na narušene međuljudske odnose između nje i zaposlenika centra. Uspješan vikend za nama za dubrovačke sportašice. Više u sportskim minutama. Poštovani gledatelji, dobran večer. Kadetkinje ženskog vaterpolskog kluba Jug igraju najbolji vaterpolo u Hrvatskoj. Postale su prvakinje države nakon što su od petka do nedjelje bile najbolje na završnom turniru koji se igra u Zagrebu. Osvojile smo zlato, pobjedile svih pet utakmica po 11, 12, 10 razlike i mi smo veoma zadovoljne, zlato je doneseno u Dubrovnik. Osim ovog ekipnog uspjeha imate se još i s nečim pohvaliti. O čemu je riječ? Naravno, naša suigračica, prijateljica dobra, Nina Jazvin je ostala najbolja igračica i najbolja strelkinja, ali nagrade za to nema, ali je ona najbolja i dalje. Pa mi smo ciljale zlato, znali smo da smo među jačima i veliki dio naše prve postave je i u reprezentaciju pozvan i igra za kamp i sve, bio je u kampu, tako da smo nekako očekivali to zlato. A nakon što je sredinom studenog slavila na ITF turniru u grčkom Heraklionu, Lucija Čirić-Bagarić stigla je u nedjelju do svog drugog profesionalnog naslova. 18-godišnja Dubrovkinja je u finalu ITF-ovog turnira u austrijskom Oberpullendorfu bila prejaka za dvije godine stariju Čehinju Denisu Hindovu 634. na VTA listi. Bilo je 2-0, 6-4, 6-2. Četvrti tjedan u nizu igranja, bili smo u Heraklionu, prešli sa zemljane podloge na tvrdu. Trebalo mi je par dana da se naviknem, ali mislim da sam se super prilagodila jer stvarno mi se sviđa podloga i dobro igram i dobro se osjećam na terenu. Najviše bih izdvojila finale koje je bio i najteži meč, ali sam jako dobro odigrala. Gubila sam i 3-0 i 4-1 u prvom setu, ali uspjela okrenuti u svoju korist, završiti turnir odlično i uzeti svoju drugu titulu. Tako da vrlo sam zadovoljna i nadam se da ću nastaviti ovako i drugi tjedan. A novi uspjeh ostvarile su i košarkašice Raguze, koje su u derbiju premijer ženske lige u Zagrebu protiv ženskog košarkašog kluba Zagreb slavile s čak 30 razlike. Bilo je 77-47. Za vikend smo ostvarili novu ligašku pobjedu u derbi utakmici protiv ženskog košarkaškog kluba Zagreb. Iako rezultat pokazuje da je bilo 30 razlike, utakmica i nije bila baš tako lagana, ali mislim da je ključ naše pobjede bila dobra taktička pripremljenost za tu utakmicu, gdje smo mi igračice ispunili sve zahtjeve koje je naša trenerica stavila pred nas. Nemamo previše vremena za slavlje, a i ni za odmor, jer već sutra putujemo u Francusku, gdje nas očekuje utakmica petog kola Eurokupa protiv francuskog Karola. Pošto nemamo više šanse za proći Eurokupu dalje, utakmicu ćemo iskoristiti kao dobru pripremu za idući vikend, gdje nas očekuje utakmica protiv zagrebačkog Medešaka u Gospinom polju. A malo nogometaši Skvera otputovali su u Pulu, gdje ih sutra od 19.30 očekuje dvoboj osmine finala Kupa Hrvatske protiv domaćina Futsal Pule, inače sudionika elitne runde Lige prvaka. Pobjednik će u završnu fazu, dok za sutrašnjeg gubitnika završava ovogodišnje natjecanje. Je, na putu smo za Pulu. Sutra nas očekuje utakmica osmine finala Kupa. Utakmica za Final Eight, definitivno nešto što je u želji kluba da se plasiramo dalje i da pokušamo boći na turnir i na taj turnir u drugom dijelu sezone i borimo se za jedan od ova dva trofeja. Nemamo šta puno filozofirati, čeka nas izuzetno teška utakmica protiv jednog vrhunskog protivnika. Nema puno tajni između nas i njih. Pogotovo s obzirom da smo zadnju utakmicu igrali prije 15 dana, mi u toj utakmici jesmo pobjedili, ali bila je to utakmica na praktički, što sam ono reče, na jednu loptu, dosta izjednačena i teška, tako da definitivno da nas takva slično očekuje i sutra. Po
Poštovani gledatelji, toliko od sporta za danas. Vidimo se za nešto više od sat vremena u sportskoj emisiji Time Out. Do tada, lijep pozdrav! Sutra djelomice sunčano vrijeme. Slijedi detaljna vremenska prognoza. Djelomice sunčano, povremena kiša u većini predjela u noći, danju uglavnom u Dalmaciji, a prije podne i na istoku, vjetar na kopnu slab, na sjevernom Jadranu slaba do umjerena bura i sjeverozapadnjak, a u Dalmaciji umjereno jugo. Jutarnja temperatura zraka od 1 do 5, na Jadranu između 9 i 13, najviša dnevna od 6 do 11, na Jadranu između 13 i 17 Celzijevih stupnjeva. Na jugu Hrvatske će vrijeme za većinu biti povoljnije nego u nedjelju, kiše manje, a više sunčanih sati. Puhat će većinom umjereno jugo, u početku ponegdje i jako. Temperatura zraka do 13 Celzijevih stupnjeva. Do slične vremenske prilike tijekom jutarnjih sati očekuje se djelomice sunčano vrijeme. Popodne kiša uz povremena sunčana razdoblja, noć oblačna i kišovita. Iz jutra će zapuhati istočni i jugoistočni vjetar, popodne jugoistočni, dok će na večer zapuhati jugoistočnjak i istočnjak. Temperatura zraka od 10 do 13. I na Jadranu promjenjivo i nestabilno, kiša pa i u obliku pljuskova bit će češća u Dalmaciji, a grmjet će većinom na otvorenom moru. U srijedu i četvrtak promjenjivo vrijeme, djelomice sunčano uz kišna razdoblja, petak kišovit. Temperatura zraka od 10 do 15. Na južnom Jadranu će se zadržati razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike, slične kao prethodnog dana. Stoga i dalje upozoravamo meteoropate na moguć umor, glavobolju te slabiju koncentraciju i slabiji radni učinak. Kronični bolesnici će i dalje teže podnositi svoje bolesti. U nizinskoj unutrašnjosti će južina slabjeti, a u cijeloj unutrašnjosti će razvedravanje u drugom dijelu dana pozitivno djelovati na raspoloženje. Biometeorološke prilike će se uglavnom poboljšati u odnosu su na prethodni dan. Pratili ste Dnevnik. Ne propustite od 20 sati sportsku emisiju Time Out s kolegom Davorom Lopinom, u kojoj će gostovati Mateo Beusan, popularno Oko Sokolovo, sudački ekspert koji će rezimirati suđenje na utakmici Hrvatska-Japan i općenito svjetsko prvenstvo u Kataru. Hvala vam na pažnji. Do sutra. Lijepi pozdrav!